Ko je Pero Barbarić Pepi? To je čovjek nevjerovatne unutarnje pokretačke snage, idejni tvorac mnogih vojnih, političkih i gospodarskih projekata. Barbarić je brigadir i ratni zapovjednik podstožerne postrojbe glavnog stožera HVO-a Gavran 2. Čovjek koji je obašao sva ratišta i dobio sve bitke. Njegov karakter će najbolje oslikati sljedeći stih. Gledam Pepija, ne znam što bi o njemu mislio. U isto vrijeme u njemu vidim i pjesnika i ratnika, janje i zvijer. Korača po snijegu, instinktom mačke. I svakog njegova pokreta zrači neka čudna hrabrost i odvažnost. Ali kad govori o svojim prijateljima, onda sliči na poetu. Za svakog od njih nađe pravu riječ, kako reče, Gavranovi jesu poezija. Maraska je doista kraljica višanja i ona je najkvalitetnija višnja bez sumnje. A kako sam došao na ideju da posadim višnju u Marasku, to je baš, mogu reći, i prst Božji. I cilj nam je bio da razvijemo sustav kooperanata. Jer smo vidio da se može od višnje živjeti i mi sada već imamo nekih 20 do 30 hektara kooperanata. Zatim imamo vrhunske likere, sokove, džemove, kompote, sirupe i ovo što vi sad pripremamo, to su matični sokovi. Da je napravo, jesmo 2013. godine, evo što vidite tamo u medalju, na svjetskoj razini gdje je bilo tisuće izlagača, dobili smo drugo mjesto. I mi sada izvozimo, baš u ovoj godini smo izveli, evo, već jedan kontejner, imamo još dva do kraja godine, izvozimo za Ameriku, Njemačku, Francusku, Hrvatsku. Ko je Pero Draskinić? To je čovjek koji u svim prilikama uvijek bira taj teži put. I sigurno da bi se želi potući svoje zvodila s njegovim autoritetom. Ali da je Pero Draskinić, da nije odgovorio ovako kako je odgovorio, ostao bi u okvirima zadatim djelovanjem, pokupio bi svoje ruče s njegovim autoritetom. Bila bi još jedna odmah, još jedna iluzija od toliko. General Draskinić, ja sam molio i strepio, ne toliko za njega, nego za ono što će značiti da je njegov odgovor. I onaj čas kad je on rekao da, na super i optužnice, i ovoga puta, i ovoga mora, problema i obaveza. Mi smo čekali samo još tu sirovinu koju smo dobili, imali smo već sve sastojke, da proizvedemo ovu istinu i da pokrenemo hrvatski narod. Dajte ljudi, krenite, branite svoju djecu. Nemojte mene branite, nemojte generala, nemojte djecu branite. Vidite što se događa. Od onoga autobusa, od egzodusa, od onoga straha. Našlo se u novom sustavu po 30 godina jedne vladavine. To su novi oblici manipulacije s tom psihom koji je ovaj Trevišov britanski institut svake godine izbacuje. Ja kažem, Bože, koliko ovdje lešinara duhovni odaju da nam ubiju djecu. A mi spavamo, mi se ponašamo po budale. Svaki Hrvat treba braniti svoju djecu. Mi koji smo ovdje ostali, na našoj grudi ovdje, branimo se. Borimo se. Nemojmo našu djecu izručiti životinu. Prvi put da toliki ljudi koji se boje, koji se straše, su rekli, koji su, nisu znali kome dati to svoje, da. I sada su rekli, evo, evo čovjeka, evo čovjeka koji je pokrenuo narod. Iskra je zapaljena, procesi su otvoreni i vjerujte mi, nikada ništa više neće biti isto. Reći nešto o Međugorju. Dakle, Gospa je ovdje izabrala, vidite upravo ovo mjesto gdje se mi sad nalazimo. Gospa je izabrala ovo mjesto u cijelom svijetu kao posljednje mjesto svoga ukazanja. Možete sad stati za sekund i zamisliti gdje se mi nalazimo. Od ovoga mjesta počeće njezin trijum beskriješnog srca u cijelome svijetu. I mi se nalazimo u ovome mjestu ovdje u Međugorju. I ona je rekla jednoj poruci, želim da se na vašim licima vidi radost, da se vidi moja slika. Sad ću ja vas pitati ovdje, evo, Međugorčani i Bijakovčani. Da li ste sretni jer se na vašim licima vidi sreća i radost? Niste. Zašto niste? Ima i vaše krivnje i nju ću spomenuti. I nije malena. Niste zato što, djelujući 15 godina već, dobro sam skenirao situaciju. Znači, određeni centri moći gdje su daleko izvan čitluka, oni vode jednu strategiju kaosa. A ta strategija kaosa ima za cilj srušiti svaki red u Međugorju. Znači ovdje više neće biti duh Las Vegas. Ovdje će biti Međugorje. Nije na nama i niti moje da mi priznajemo Međugorje. Ali možemo ga učiniti
za ono što jest. I svima će nam onda biti više koristi, na duhovnoj i materijalnoj razini. O meni si ispričao milion jednu priču. Da je to da ti pamet stane. Znači, ako si u Višnjama digao poticaj, bio si vojnik, neće da si zapovijedao sve bitke, ukro, pokro, nakro, šta god, šta će on. Znači, tu svijest nam žele uništiti da mi nešto možemo napraviti. Znači, prvo što nam žele otupiti je tu svijest da mi nešto možemo promijeniti. Nisam došao ovdje brat HDZ, pričao sam općenito o pojavama, jer kad bi vas sve rekao, vi bi počeli povraćati. 26 godina nije malo jedne vlasti, vidi, 26 godina. A 30, bilo bi ipak malo previše, jel? Moj protukandidat, Marin Radišić, javna osoba 12 godina, obnašao je najveće dužnosti, funkcije, znači druga osoba, predsjednik HDZ-a i predsjednik Opskog vijeća. Ako je dobro radio, ako smatra da je dobro i ovo što radi HDZ, birajte ponovno iste ljude, istu stranku, isti um, iste kadro, isti mentalni sklop. Ako mislite da nije dobro, evo mi smo tu, vi vidite opet, promislite dobro. Ne imate drugi doli nas, mi smo vam jedina prilika i nada. Onda sam malo prije pogledao ovaj poskok info, koji je tamo, kad sam samo letimično prije ulaska u studio, vidio da Milan Kujundžić je izjavio da mene ne pozna. I brzo sam nazvao Milana Kujundžića, Milane, prijatelju, je li to istina? Milan kaže, Pepi, pusti sad to, to je paraobrašteno podzemlje, sve je već odlučeno. Zašto oni ne pišu o kriminalu i korupciji jedne obitelji iz Mostara? Evo, reću zašto. Zato što nisu slobodni. Kao i mnogi političari, nikakvo dobro ne može doći hrvatskom narodu ili bilo kom drugom ako imamo medije koji nisu slobodni i ako imamo političare koji nisu slobodni. Ja sam rekao 1000 puta svojim ljudima, kako biste jadni bili da ja nisam slobodan ili da nemam vremena. Pero Barbeć Pepi je slobodan čovjek, bojim se samo Boga, klanjam se samo Bogu. Svi istovremeno. General Glasnović na listi HSP-a, pa su onda počeli platforme i tako dalje. Ona druga dezinformacija je bila u svim medijima doslovno režimskim, da je general Glasnović četvrti na listi HDZ-a. Pa zatim je išla ova dezinformacija, general Glasnović pucao sam sebi u koljeno i na ona zadnja bila da Pero Barbeć Pepi i ili gospodin Ilija Cvitanović rade generalu iza leđa. I to je strategija režimskih medija. Evo, ja mogu reći i da smo mi osmislili ovu kampanju koja je prvi put viđena u Bosni i Hercegovini. Znači, osmislimo jedan koncept kampanje koja ide na satiru. Zašto satiru? Oni koji u 90% općina HDZ na vlasti već 26 godina i kada bi sada uspio, to bi bilo 30 godina. Mnogi se pitaju kako je to moguće. Tu postoje bezbrojni mehanizmi održavanja vlasti. Ako vi jednom kad dobijete vlast, te iste mehanizme koristite protiv tog istog naroda na način da ga ucjenjujete poslom, inspekcijom i tako dalje. Prvi problem koji do sada u povijesti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini vidim, to je egzodus. Dakle, u Bosni i Hercegovini događa se egzodus. Samo u općini Brotnjo ili Čitluk, koja ima sve preduvjete da bude najperspektivnija, od prošle godine iselilo se preko 1500 mladi. Što je sad još jedan problem? Što sada odlaze cijele obitelji. Imamo jedno Kreševo gdje je otišlo 300 obitelji, a iz cijele Bosne i Hercegovine po podacima biskupske konferencije u prošloj godini odselilo preko 50.000 stanovnika. Evo, prošlo je već skoro više od 20 godina. Ono što treba istaknuti da je nevjerovatna stvar da se većina branitelja u Bosni i Hercegovini još nalazi po raznoraznim komisijama. To je mehanizam ucjene i onda nakon toga se zovu ljudi i kao da se provjeri lojalnost i onda se opet ti ljudi vraćaju. Dakle, to je nezamislivo da nakon 20. godinu hrvatski branitelji su neprestalno na nekim komisijama. U biti to je jedna strategija koja želi slomiti hrvatsku kičmu. A hrvatska kičma su branitelji. Dakle, to je jedan pravac je da imamo 1000 i nešto braniteljskih udruga koji nemaju autoritet, nemaju utjecaj, nemaju ugled. Da oni imaju autoritet i utjecaj, jer to je većinom sve pod kontrolom, tada bi te braniteljske udruge, znači, imale toliko hrabrosti i odvažnosti da neke procese zaustave. Dakle, ovdje kad su u pitanju optužnice, znači, što ste vi rekli u prvom dijelu pitanja, dakle, mi imamo tu jednu politiku Zagreba koji je digao ruke od Hrvata Bosne i Hercegovine, a naši predstavnici nerijetko traže pomoć na istoku. Nisam protiv toga da se ide na istok i trebamo graditi suživot. Međutim, u trenutku kad se otvara poglavlje 23-24,
Mi idemo tražiti pomoć. U najmanju ruku, ako ti je neko ubio čaču, pa nemoj ga mrziti. A nemoj odmah ići njemu u zagrljaj i tražiti od njega pomoć. Evo reći vam, znači moj slogan je ne bojte se i promjene su moguće. Dakle, ljudi sada više nego prije 4 godine žele promjene. Samo je pitanje gdje će se promjene dogoditi. I gdje vlast nije svojim podmitljivim i represivnim mehanizma rastjerala oporbu. Mi smo tu 15 godina. Znači, nismo kao trska koju vjetar ljulja. I onda smo rekli ljudima, ne bojte se, više neće biti mehanizama straha, niko ga neće prokazivati, bit ćemo ljudi među ljudima. I poruka za grah, znači, vrlo, vrlo jasna i jednostavna. Dakle, moj protukandidat, gospodin Marin Radišić i HDZ Bosne i Hercegovine, su na vlasti 26 godina, a on osobno je 12 godina obnašao najviše funkcije u našoj općini, to je predsjednik HDZ-a i predsjednik općinskog vijeća. Pozivam Brutnjake, moje drage Brutnjake, ako smatraju da je dobro radio, pozivam ih da ponovno biraju njega, iste ljude, istu stranku, jedan novom, isti mentalni sklop. Ako nije dobro radio, ako nisu zadovoljni s tim, evo, mi smo jedina prilika i nada, nemaju drugih doli nas. Bit ćemo ljudi među ljudima.